povodom Dana državnosti Crne Gore, NVO Nid iz Bijelog polja vas poziva na Bavaria Main Street Fest. Festival će se održati 13. jula sa početkom u 18 časova u glavnoj gradskoj ulici u Bijelom polju. Na njemu će nastupiti mladi muzičari iz grada pod Obrovom, a kao zvijezda večeri goste će zabavljati Amadeus Band. Prijatelji festivala, medijski pokrovitelji festivala, Radio Televizija Crne Gore, Televizija San i Radio Bijelo Polje. Dobrodošli!